Ja sam Pepa. Ovo je moj mlađi brat Đorđe. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa. Izlet na mjesec. Prekrasan je sunčan dan. Pepa se igra sa svojom loptom. George i njegov prijatelj, slonić Eddie, igraju se s igračkama svemirskih brodova. Mjesec. George se pretvara da lopta prikazuje mjesec. Ja sam se igrala loptom. Eddijeva svemirska igračka je sletjela na Pepinu glavu. To izgleda zabavno. Putujete li na mjesec? To su samo glupe svemirske igračke za djecu, tata. To nije stvarno. Ali svemir je stvaran, Pepa. I postoje prave rakete koje putuju na mjesec. U muzeju je izložba koja prikazuje sve o mjesecu. Idemo je vidjeti? Hoćemo li stvarno otići na mjesec? Ne, Pepa. Nećemo otići na mjesec. Nego ćemo otići u muzej. Okej. Ovo je muzej. Zdravo svima! Došli ste posjetiti izložbu o mjesecu? Da, gospođo. Molim 5 ulaznica. Evo, izvolite. Uživajte u izletu na mjesec. Mi ćemo stvarno ići na mjesec. Ne, Pepa, samo se pretvaramo. Ovim putem za izlet na mjesec. Gospodin Zec je vodič na izložbi. Pripremite se za odlazak. Samo se pretvaramo, zar ne? Tako je, Pepa, samo se pretvaramo. 5, 4, 3, 2, 1. Ispaljivanje! Mi živimo na planetu. Zna li itko kako se on zove? Zemlja? Tako je. Ja sam stručnjak u poznavanju svemira. Imamo još 7 planeta što kruže oko Sunca. Zna li itko kako se oni zovu? Merkur, Odlično, Eddie. Venera, Mars, Jupiter, Saturn, Neptun i Uran. Eddie zna sve o svemiru. Ja sam Pametnjaković. Zna li itko od čega su napravljeni ti naši planeti? Napravljeni su od kartona. Ovi modeli jesu napravljeni od kartona, ali pravi planeti su od kamenja i leda i plinova. Ali naravno, mjesec je napravljen od sira. Ne, mjesec je napravljen od kamenja. I ovo je ozbiljan obilazak. Zato molim bez šala i smijeha. Evo nas. Stigli smo na mjesec. Mi se samo pretvaramo da je to mjesec, zar ne? Da. Ovo pravi mjesec mogla bi jako visoko skočiti. Zna li netko zašto možemo visoko skakati na mjesecu? Gravitacija. Tako je, Eddie. Gravitacija nas drži na tlu. Slabija je na mjesecu, pa zato možemo više skakati. Možemo uz pomoć nauke napraviti da imate osjećaj gravitacije kakva je na mjesecu. To zvuči impresivno. Kako ćete to izvesti? S dugačkim gumenim trakama. Svi su stavili antigravitacijske gumene trake gospodina Zeca. Skakanje po mjesecu je jako zabavno. Mjesečev sir! I to je završetak obilaska. Molim, izađite ovim putem. Ima li stabala na mjesecu? Ne, Ima li automobila na mjesecu? ne, A ima li bilo kakvih trgovina? ne. To bi bilo šašavo. Dobro, došli u mjesečev dućan. Imamo karte mjeseca, knjige o mjesecu, imamo čak i slike praščića na mjesecu i jednog slonića. Gledajte, to mi skačemo po mjesecu. Imamo i mjesečeve slatkiše, a u sredini je slika mjeseca. Što kažete na pravi mjesečev sir? Koliko to stoji, gospođo? To je 50 kuna. 50 kuna? Sve je to za dobru svrhu. Sviđa mi se mjesec jer je jako interesantan. A i vrlo je ukusan.